Brazilac s hrvatskom putovnicom nakon što je odlučio napustiti Kinu postao je novi igrač Dinama. Uprava kluba upravo u njemu vidi spasitelja, a Samira su dočekali već u zračnoj luci te pred kamerama i najstrastvenijim navijačima zaključili ugovor na 3 godine. Primijetio sam kako me ljudi vole ovdje i drago mi je zbog toga, to znači da sam stavio nešto za sebe, a sad sam došao potvrditi ono što svi znaju. U Dinamo je Samir proveo 7 godina, osvojio 7 naslova prvaka Hrvatske, uz to dobio i putovnicu, te 7 puta odigrao za hrvatsku nacionalnu reprezentaciju. Pa, život tamo je drugačije. Normalno da mi, Brazilci i ljudi iz Europe, moraju se naviknuti, moraju sve promijeniti, način života i to. Ali, ja sam bio zadovoljan. Nije da sam došao, da sam otišao. Ja sam došao ovdje zbog pare, nešto sam zaradio i došao sam zaradio pomoć Dinamo. Samira su odmah priključili momčadi na pripremama, od njega se očekuje da sada iskusni i prekaljeni dribler bude novi vođa, da se nametne Petevu u svojim igrama i vodi Dinamo do novog naslova prvaka, gdje im još uvijek stoji Rijeka kao 6-metarska prepreka. Ja više čitam nego gledam. I trenera znam što je bio prije u Dogorec. To je to, ne znam previše, sutra ću sve znati. Uz to što je poznat kao odličan igrač, Samira je često pratio glas noćnog zabavljača, a i zbog tog razloga Zoran Mamić odstranio ga iz momčadi 2013. godine kada mu je bio posljednji nastup za Modre. Pa pričam sa jednim zadnjih 20 dana, baš sam dobro razmišljao i osjetio sam da je sad trenutak i evo, ovdje sam. Uglavnom, reakcije su dobre na Samira, a koliko će on biti fokusiran na nogomet, kakvu će postići formu i može li pomoći Dinamu, vidjet ćemo ubrzo. Pa naravno da možemo, imamo još 2 utakmice s njima. Mislim da možemo ih loviti, ja ću dati od sebe i znam da se od mene puno očekuje, da na kraju mi slavimo.